I Tito je bio kralj, samo se forirao i pokrivao titulama predsjednik i maršal. Bitka na Neretvi prije 80 godina bila je kraj za takozvanu kraljevsku vojsku četnike i kraj za poglavnikovu vojsku ustaše. Nakon te bitke, te dvije vojske su se rasule. No, čim je kralj umro, te vojske su oživjele. Značaj je ogroman, ne samo zbog 80-godišnjice, zbog onog što možemo danas naučiti za današnje vrijeme i buduće vrijeme. Titova naredba, ranjenike ne smijemo ostaviti, moramo je prevesti u ovo vrijeme. Bio sam učesnik bitke ovdje 43. godine sa pomoćom Dalmatinskog brigadom. Borac sam bio, preživio sam i ovu četvrtu ofenzivu i petu i ovdje Neretvu, Sutjesku. Veselim se kad vidim svijet ovdje da odaje poštovanje tim palim borcima za našu slobodu. Iako nažalost danas se pojavio fašizam koji je protiv koga smo se mi borili za slobodu naše domovine Jugoslavije. Jako sam ponosna da smo zajedno sa Antifašističkom ligom Republike Hrvatske došli iz Zagreba jučer na večer u Jablanicu da bismo ovdje bili zajedno i pokazali da temelj onoga što danas zovemo slobodom je u stvari temelj koji je postignut u narodno-oslobodilačkoj borbi.